Pred nama je još jedan makeover. Kao što znate, za makeover uvijek imamo manji budžet s kojim raspolažemo za preuređenje prostora. Danas preuređujemo ovaj dnevni boravak. Ova kutna garnitura je u dobrom stanju, ali bi je ipak trebalo pretapicirati. Stolić ima zanimljivu konstrukciju, mada nam boja ne odgovara u ovom prostoru, tako da ćemo ga pobojati. Ova TV jedinica će se zamijeniti, radimo potpuno novu. Sada čekam još Ivanu da donese uzorke tkanine, idemo izmjeriti prostor i krećemo na posao. To su osnovna svojstva prostora koja ćemo morati uzeti u obzir. S obzirom na to da nam je budžet malen, za promjenu ćemo se osloniti na boje i materijale. Ivana, naravno da smo tebe čekali da vidimo šta ćeš nam donijeti. Donijela sam ovdje svašta. Prema onom što smo razgovarali, znači nekakva okosnica bi bila siva. Tu sad ima nekoliko različitih materijala vezano na strukturu, a isto tako i različite nijanse sivih. Sad bi, na primjer, kad je zima, najprije bi izabrala pliš, ali u ljetu će ti nekako imaš osjećaj da će ti biti dosta toplo u plišu, pa bi ja nekako... Ajmo Joker za ove, Joker za ove. Recimo, ovo je nešto između pliša i samta ima tu strukturu sitnih rombića. Ovo je super, ali najbolje ćemo vidjeti sa ovom kao tkaninom. Da, ovo je jako lijepo. Samo bih htjela nekakve jastučiće. Već sam razmišljala da bi bilo dobro da stavimo nekakvu toplu boju. Nešto ovako da bude. Može, to se odlično veže na pod. Sad bi trebala samo malo da još pogledam. Tražim boju za ovaj tu stolić. Ništa, ja ću to sve još predstaviti, pa ti ja svakako javim, a ovo ću posuditi od tebe pa ti vratim. Može. Nakon uzimanja mjera kauča i definiranja svih promjena u prostoru, Mirjana se baca na posao. Treba osmisliti TV zid koji će se uklopiti u novi izgled prostorije. Za to vrijeme obojit ćemo drveno podnožje stola jubinom sive nijanse. Na redu je osmišljavanje police koja će razigrati prostor. U današnjem primjeru razigrane i originalne police, koja je izrađena iz iverala, naglasili bismo mogućnost izrade takvih polica i drugih ploča različitih debljina, što dobivamo spajanjem više ploča iverala zajedno, takozvanim trešanjem, i nakon toga obrade rubova ili kantiranje širokom trakom, da to na kraju sve djeluje kao da je izvedeno iz jednog komada. Sljedeće što bismo naglasili kod izrade takvih detalja iz iverala je mogućnost primjene široke palete boja, kako više od 100 uni boja, tako i više od 100 drvnih dekora. Dok smo se mi bavili bojanjem i zidnim elementom, garnitura je kao nova. Tapeciranje nije loša ideja ako je tkanina dotrajala, ali sam komad namještaja još služi svrsi, ili mu samo želite dati drukčiji izgled koji će se više uklopiti u interijer. Sada nam nedostaje glavni element u prostoru, polica izrađena po mjeri. Većina ove police izrađena je u samoj proizvodnji. Kad imamo ovakav slučaj zahtjevnijeg i asimetričnog namještaja, tada se same police montiraju na panel u boji zida, koji ostaje neprimjetan, a time dobivamo potpunu funkcionalnost i čvrstoću samih polica. 3 vrste iverala kombinirani u jednom komadu namještaja jedinstveni su i osmišljeni isključivo za ovu prostoriju. Obojeni stari stolić i sofa uz novu policu dobivaju potpuno drugačiji izgled. Ako želite pravu promjenu u vašem domu, korištenjem boja osiguravate najbolji omjer cijena i dojma koji postižete. Bilo da je riječ o zidovima, ormarićima ili kakvom drugom komadu namještaja, nećete potrošiti puno novaca, a cijela prostorija će djelovati potpuno drugačije. Tek jednim pomno osmišljenim komadom namještaja ili detaljem u prostoru kao što je ova polica, interijer možete učiniti jedinstvenim i originalnim.